Marina, prekrasan pogled na semafor, ali mislim da ste vjerovali ovu pobjedu. Mislim da je tebi možda bilo i najteže nakon što nisi bio u prvoj utakmici pomoći dečkima, ali evo večeras si to odradio sjajno. Mogu ti reći da si odličan motivator za publiku. Hvala ti prije svega. Vjerovali smo da možemo pobijediti. Ja mislim čak od kad su se dečki uputili iz Poljske nazad sa busom u Našice, mislim da smo tog trenutka svi unutar ekipe od stručnog stožera i cijela ekipa da je vjerovala u ovu pobjedu. I danas, evo šta reći, ja ne znam, rezultat govori sve. Odigrali smo, ne znam, obranu na 1000%, ne na 100, na 1000. To nam je doneslo ovu pobjedu i prolazak u skupine EHF-a i jako smo sretni što smo ovo napravili. I naravno pred našom publikom koja je danas bila naš osmi igrač, koji ne možemo zaboraviti ovakvu publiku tokom cijelih 60 minuta. Nije bilo jednostavno pripremati se kroz ovaj tjedan sa tom psihozom, evo i tako ste otvorili utakmicu. Pa mislim je, kad izgubiš 6 razlike, naravno da nije lako, razmišljaš non stop o tome kako će sad proteći od početka početak utakmice i kakav će biti tijek utakmice, ali ja u slačajnici smo se dogovorili da nećemo gledati uopće rezultat, znači da ćemo gledati samo minute koje prolaze i da ćemo graditi igrat gol za gol i da ćemo graditi tu prednost kroz svih 60 minuta i to smo danas pokazali i eto 8 razlike na svoji dalje. Dečki, proslavite dugo. Hvala.